Dan Festival tolerancije 14. izdanje podijelili smo zapravo na dva dijela kako bismo ga održali. U 6. mjesecu i 7. mjesecu odvijat će se festival za širu javnost, a drugi dio edukacijski programi koji su zapravo jako prepoznati od strane škola i publike mlađe. Odgodili smo za listopad i vidjet ćemo da li će se odvijati uživo ili na digitalnoj platformi. Pripremamo i jednu i drugu varijantu i sigurno će se održati, samo je pitanje sad u kojem obliku. Ajmo reći da je naša publika već naviknuta da je vrlo široki zapravo spektar aktivnosti i programa koje festival predstavlja i osim filmskog programa koji je doduše dosta smanjen, od 60 prvotno odabranih filmova prikazat ćemo ih svega 12. Međutim, ono što smo pojačali je glazbeni program kako bismo privukli i drugu publiku koja do sada nije posjećivala festival. Glazbeni program festivala je usmjeren također raznolikosti, ljepoti raznolikosti koju njegujemo kroz cijeli festival. Mi smo članice Les Zbora i mi ćemo nastupati na ovoj pozornici Izam 4.7. Les Zbor je aktivistički, antifašistički, LGBTQ zbor koji promiče također i feminističke ideje i pjevamo na sav glas. Biće tu funka, bit će tu džeza, sola, izvesnih DJ nastupa, među kojima se izdvaja DJ Felver. Također program ćemo zatvarati sa jednim DJ setom Porto Morto. Pozivamo sve da dođu i uživaju osim u filmovima i u glazbenom programu. Odlučili smo dati prostor udrugama koje su zapravo srodne, koje imaju srodan program našem programu. Najvažnije je to što ćemo dati priliku udrugama koje pokrivaju različite dobne skupine, različita područja, da eto, zajedno zapravo gradimo toleranciju. Filmski festivali u pravilu ne produciraju sami svoje izložbe, nego dovode gotove, ajmo to tako reći. Prošle godine smo sa izložbom On Ideji napravili svojevrstan iskorak i odlučili uzeti fotografe da naprave intimne priče o izbjeglicama. U nekakvoj pripremi za ovu godinu htjeli smo slično, a opet različito i malo smo proširili spektar, odnosno način na koji ćemo sagledavati problemi izbjeglištva. I jednostavno nekako nam se činilo da, gledajući što i kako, odlučili smo se za plakate i okrenuli smo se brojkama, faktima, odnosno nismo se toliko fokusirali na pojedinačne životne priče koliko na općenito nekakav kroki slike kako izbjeglička situacija je trenutno u svijetu. Ja sam Ena Sanarhdaga, ovo je Marin Bukvić. Mi smo glumci i autori ove predstave Ljepota naše različitosti koja progovara o toleranciji, prihvaćanju, ljubavi, prijateljstvu i svim bitnim porukama koje nas čine boljima u životu. Ova tema je izuzetno bitna kako za hrvatsko, tako i za globalno društvo, naročito jer se nalazimo nekako u svijetu, ja bih rekao u prelomnom razdoblju što se tiče i problema rasizma koji je trenutno prisutan. U Hrvatskoj je konkretnije problem netrpeljivosti prisutan na mnogim drugim područjima društvenog djelovanja, tako da je važno da se djeca od malena senzibiliziraju na tematiku tolerancije, prihvaćanja, različitosti mira i voljenja jedni drugih. Kroz filmsku selekciju biraš kako ćeš ispričati nekakve aktualne teme koja filmska industrija, odnosno film kao umjetnost tretira. Princip je uvijek jednak. Dakle, nije poanta da mi nađemo filmove koji će progovarati o određenoj temi, nego je poanta naći odlične filmove i onda ćemo se lako naći i poveznice s našim temama, jer doista gotovo da nema filma danas, kad govorimo o nekakvom art house filmu u svijetu, koji se ne dodiruje nekakvih društvenih problema. A kada god dođemo do društvenih problema, redovno dolazimo do problema ljudskih prava, onda smo tu na nekakvom našem terenu. I s obzirom upravo na vrijeme i prostor u kojem živimo, a pritom mislim prostor ne u Hrvatskoj nego šire, Europa i svijet, dakle puno je problema i samim time ima i puno filmova koji o tim temama progovaraju.
Malo smo se možda odmahnuli od čistih art house filmova, otišli više prema žanrovskim filmovima. Imamo znači tu i ljubavnih komedija poput Aurore, jednog divnog finskog filma o jednoj partijanerici koja se eto, nekako spoji sa jednim Sirijcem i njegovom kćeri. Imamo naravno neke teme koje uvijek mi guramo u prvi plan, a to je Holokaust. Imamo 3 iznimna filma o tim temama, zanimljivo 2 su mađarska. Jedan je oni koji su ostali, to recimo o življenju nakon Drugog svjetskog rata, ljudi koji su preživjeli Holokaust, a drugi je jedna dosta zanimljiva, neobična u stvari, nekakav thriller, drama thriller, također iz Mađarske, koji je rađen u nekakvoj Indiegogo kampanji. Dakle, potpuno nezavisan film koji je valjda pobrao sve nagrade iz tih nezavisnih festivala koji baš u samom Drugom svjetskom ratu i situaciju Holokausta prati. To je Laslo Ileš, redatelj će i biti s nama. Doći će ovdje na Bundek i predstaviti svoj film. Također imat ćemo i film gosta iz filma Polusestra, slovenski redatelj Damjan Kozole, koji je isto, nažalost, vrlo za hrvatske prilike, vrlo aktualan. I otvaramo filmom Dobra godina s Russellom Crowe u glavnoj ulozi, kojeg je producirao Branko Lustig, možda najveći filmaš iz Hrvatske, gotovo sam siguran da je u stvari najveći. U pravilu ovo su sve filmovi su hrvatske premijere, ako ih ovdje ne pogledaju, neće ih nigdje drugdje ni moći pogledati. Dobri su filmovi, malo prilagođeni su ovoj situaciji gdje smo vani na otvorenom i kao neko koji ima u svojem rezimeu čitav niz godina rada na festivalima koji se održavaju na otvorenom, mogu samo reći i pozvati publiku da dođu jer je to uvijek nekako posebno iskustvo jer to nije savršeno naravno za filmsko gledanje, kino je savršeno mjesto, ovo sve na otvorenom nije, gledano s tehničkog aspekta, ali s aspekta nekakvog događaja, doživljaja i općenito atmosfere je u stvari nemjerljivo. Pozivam publiku da nam se pridruži od 28.6. do 4.7. na Bundeku u amfiteatru. Mi smo tamo od 18 sati, različiti su programi. Pozivam sve da prate našu web stranicu www.festivaloftolerance.com gdje mogu vidjeti kompletan program i nadam se evo da će biti puno ljudi i da će doista prepoznati sav trud koji smo uložili da bi se 14. festival tolerancije održao u ovoj godini.